Poštovani gledatelji, dobrodošli nazad na program Mreže TV u novu epizodu emisije Domovini vjerni. Čast mi je danas pozdraviti gospodina Ivana Tolića, predsjednika Udruge hrvatskih branitelja, liječenih od posttraumatskog stresnog poremećaja grada Zagreba. Dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, prije nego što se uputimo u razgovor sa mojim današnjim gostom, pogledat ćemo jedan kratki prilog o 20. memorijalu Rudolfa Perešina koji je obilježen u Ivanić-Gradu proteklog tjedna. U Ivanić-Gradu održan je 20. memorijal Rudolfa Perešina pod nazivom Sjećanje heroja. Memorijal se održava svake godine u znak sjećanja na prelet pilota Rudolfa Perešina iz Bihaća u Klagenfurt, te njegova prelaska na hrvatsku stranu, kao i njegovu borbu i žrtvu za Hrvatsku. Na ceremoniji kod spomen biste Rudolfa Perešina prisutni su bili članovi njegove obitelji, kao i ministar obrane Ivan Anušić. Danas smo ovdje obilježiti dan kada je Rudolf Perešin preletio sa prvim migom koji je bio tada stavljen na raspolaganje hrvatskim oružanim snagama, tada Zboru narodne garde Republike Hrvatske. Taj trenutak je naravno bio ogroman postrek za nas sve, moralna potpora strašna i jednostavno svi smo bili presretni jer evo imamo i borbeni avion. Rudolf je pokazao nevjerojatnu hrabrost i odanost pripadnosti svome narodu i svojoj državi. To je na kraju krajeva kada je to učinio i rekao. Nažalost, u akciji Bljesak, Rudolfov avion MiG-21 je srušen, oboren i Rudolf je poginio. Danas je on nadahnuće, inspiracija svakom čovjeku u Hrvatskoj koji voli ovu državu, koji voli ovaj narod, a posebno pripadnici oružanih snaga Republike Hrvatske. Anušić je dodao kako je Perešin tijekom cijelog Domovinskog rata bio na raspolaganju Hrvatskoj i hrvatskom narodu, te istaknuo kako je nesebično dijelio svoje znanje, koje tada nije bilo lako dostupno, napominjući da smo imali svega nekoliko pilota i skroman broj zrakoplova. Perešina smatra pravim junakom Domovinskog rata, te izražava zadovoljstvo što mladi u školama uče o ljudima poput njega kako se oni ne bi zaboravili. Svi mi ovdje koji smo okupljeni oko spomenika heroja Domovinskog rata, svi mi zajedno, a i njegova žrtva će biti na kraju krajeva dovedena u pitanje kao žrtva svih onih koji se bore za Hrvatsku. U sklopu svečanog programa višenamjenski borbeni zrakoplov Rafal Hrvatskog ratnog zrakoplovstva simbolično je preletio iznad Ivanić-Grada, a kod Perešinove spomen biste održana je ceremonija polaganja vijenaca. Evo, vidjeli smo kako se Ivanić-Gradu rado prisjećaju svog heroja Rudolfa Perešina. Moje prvo pitanje za mog današnjeg gosta je, po vama, od koliko su važnosti ovakva obilježavanja, sjećanja, trajna uspomena na žrtve Domovinskog rata? Jako je bitno posjećati se na one herojske dane gdje su hrvatski branitelji u tadašnjem momentu bili jako slabiji od agresorske vojske koja je napadala i koja je htjela zapravo odcijepiti dijelove, odnosno i cijelu Hrvatsku od svoje matice. Jako je bitno spomenuti tu da ljudi koji se bore za svoju samostalnost da koriste sva moguća sredstva i sve moguće resurse. Bitno je govoriti o tome iz razloga toga da se ne zaboravi. Mi ne smijemo zaboraviti one svečane trenutke kad smo oslobodili Škabrnju, kad smo oslobodili Vukovar, kad smo oslobodili Podunavlje, kad smo oslobodili Šibensko zaleđe, Zadar, Zadarsko zaleđe. Možete li zamisliti samo da je agresor htio svima nama nabiti nekakvu kolektivnu odgovornost kao da smo mi krivi zato što želimo svoju samostalnost. Sve zemlje u cijelom svijetu, evo Češka i Slovačka razišle su se na miran način, da iza toga nije bilo nekakvih drugih želja i nastajanja zapravo geopolitičkog podjeljivanja naše zemlje. Malo ćemo se ipak vratiti unazad. Možete li nam kratko opisati kako izgledao vaš život neposredno prije početka rata? Ja sam radio u jednoj građevinskoj firmi, radio sam kao voditelj operative građevinske, dakle na izgradnji grada Zagreba. Evo, to je bila visokogradnja gdje sam dobro zarađivao, vodio sam određene grupacije ljudi, bilo mi je predobro. Bio sam u to vrijeme, tek sam završio školu, bio sam željan znanja, željan novaca, željan napredovanja, željan svega onoga što svaki mladi čovjek teži kad završava svoju školu i završava obrazovanje, da jedan dan postigne nekakav cilj i to je zapravo i moj bio cilj.
Eto, znamo svi šta se dogodilo početkom 90-ih. Možete li nam reći kako ste postali član Hrvatske vojske? Hrvatske, ja sam mobiliziran. Ja dakle nisam se javio kao dragovoljac, zato što sam ja porijeklom iz Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine, ali tu sam radio i tu sam bio trajno nastanjen. Mislio sam da to neće trajati, da nije želja agresora stvarno da to se dogodi. No, međutim, kad je to se vidjelo, odmah sam se javio Hrvatsko vijeće obrane na području Federacije Bosne i Hercegovine, tamo sam proveo određeno vrijeme. Nakon toga, kada su se dogodile nekakvi tektonski pomaci u teritorijalnom razmještanju, kad je Posavina i ovo sve izgubljeno, onda sam došao u Republiku Hrvatsku sa kompletnom svojom obitelji, dakle, i onda sam se, onda sam bio, prijavio se na istočno bojište u Hrvatsku vojsku. Dokle, tamo sam ostao do razvojačenja, dakle, i opet povratka u civilni život. Do kraja oslobađanja, dakle, svih teritorija. Osim ovog reintegracije Podunavlja i tako najmalo kasnije uslijedila i tako. Ima li neki trenutak, dan ili nešto tako slično iz Domovinskog rata kojeg se najviše sjećate, koji najviše pamtite? Svakom hrvatskom branitelju je svaki dan poseban. I on se, ljudi, istinski branitelji koji su bili na ratištu, njima je svaki dan upečatljiv, svaki dan se izdogađalo nešto, ali postoje momenti kada, recimo, strada vam prijatelj, kolega, poznanik, prolaznik, uglavnom čovjek koji je u Hrvatskoj odori, kada strada, onda vam se izokrene cijeli život i onda postavljate sami sebi zapravo pitanje, jesam li možda ja sljedeći. Teško je ne pamtiti takve trenutke. Teško je ne pamtiti, ali i to ima svoju vrijednost i svoje iskustvo. I da nema tih momenata, sve bi ovo bilo uzaludno, da nema tih momenata ne bi mogli danas prenositi našoj djeci, našim naraštajima koji dolaze. Postoje naravno struje koje ne žele da se o tome priča, koje žele manje da se priča, da se to izjednači agresor i žrtva, međutim to mi, hrvatski branitelji, svi ljudi dobre volje, koji su nacionalno otrežni, ne smijemo dozvoliti da se to izjednačava. Rat je završio, Hrvatska je nezavisna zemlja. Kako je izgledao vaš život nakon završetka rata? Nakon završetka rata, u tom času smo bili malo ko pogubljeni. Ja ću vam reći jedan nonsens koji je neprihvatljiv za puno ljudi. Pa zar je završio rat? Šta ćemo sad? Vi dok ste na bojištu, vi dok ste u operacijama, vi dok ste iščekujete nešto, eto, kao napredovat ćete. Sad ste dobili slobodnu zemlju, pa ste sad nemoguće odmah u istom momentu prihvatiti i samostalnost i bogatstvo i napredak i učenje i izgradnju i tako dalje. Malo je trebalo vrijeme balansa da hrvatski branitelji dođu k sebi, recimo ja to govorim iz svog iskustva, da dođu k sebi, da uhvate jednu kolotečinu i da se povrate, naravno ako je bio povratak mogući. Naravno, vjerujemo da nije svakome bilo jednako lako. Rekli smo na početku, vi ste predsjednik udruge hrvatskih branitelja liječenih od posttraumatskog stresnog poremećaja Grad Zagreb. Kako ste došli na tu funkciju? Ja nisam došao na funkciju, ja sam djelovao i radio u krugu poznatih svojih prijatelja, ljudi koji su imali potrebu za pomoć. Posttraumatski stresni poremećaj, to je stanje nenormalno. Dakle, to vam je otprilike, ako bih mogao reći da je rat požar, a posttraumatski stresni poremećaj izgoreno, paljevina ostala. Posttraumatski stresni poremećaj se vrlo jednostavno zaključi ako nisu još u srazu zajedno sa drugim kojekakvim bolestima i on se može balansirati, on se može dovesti u jednu sferu da ljudi mogu pristojno živjeti uz svoje terapeute, uz primjenu medikamenata
i sredstava za jedan bolji život, za jedan smireniji život bez nekakvih iskakanja, bez devijacija, da je društvu to neprimjereno, neprihvaćeno i tako dalje. Možete li nam ukratko opisati otprilike barem kako je osobama koje pate od posttraumatskog stresnog poremećaja na dnevnoj razini, kako njima izgleda život na dnevnoj bazi? Ljudi koji su oboljeli, koji su u posttraumatskom stresnom poremećaju, događaju se dvije stvari. Jedna stvar je rat koji nije nikad prestao i koji neće nikad prestati. Dakle, u našim srcima, u našim dušama, u našoj podsvijesti, rat je taj koji je nama upečatio naš život, naš smjer. Međutim, ovdje nije samo akcenat na nama, braniteljima. Ovdje je i sekundarna traumatizacija koja povlači za sobom članove obitelji, dakle, supruge, djecu i sve koji se udoticaju sa hrvatskim braniteljima. Ovdje je jako potrebno istaknuti terapeute, liječnike, psihologe, psihijatre koji svim silama nastoje povratiti vjeru, dakle, u ljude, da ljudi vjeruju više u izlječenje, da vjeruju drugim ljudima, jer hrvatski branitelj koji je razvojačen, koji je u posttraumatskom stresnom poremećaju, koji živi sa njim, on će se teško upustiti u priču o ratu, o vojsci. Oni koji baš puno pričaju, baš im ne treba i puno ni vjerovati. I govorim to iz razloga toga što nakon rata se znatan broj oduzeo sebi život, dakle skoro 3200 ljudi je izvršilo suicid. Iz tog stanovišta to jedin mogu reći, jel, oni sigurno nisu okolo pričali da će se oduzeti život, ali eto, nisu mogli više iznaći pravi put, nisu mogli se orijentirati da budu od koristi sebi, obitelji i užoj, kao užoj, tako i široj društvenoj zajednici. Možete li mi opisati koje su neke glavne zadaće vas kao predsjednika udruge? Predsjednik udruge, svake udruge, dakle hrvatskih branitelja, pa tako i ove moje, ima ciljeve određene svojim statutom. Statuti se pišu na način da se sažmu sve stvari koje su potrebne da bi se izvršila resocijalizacija hrvatskih branitelja, da li ranjenih, da li oboljeli. Često ranjenici, naši ljudi koji su izgubili dijelove tijela, dijelove ekstremiteta i tako dalje, oni govore, ja nemam posttraumatskog stresnog poremećaja, tu stavljam upitnik. A ovi ljudi koji su samo bolesni, oni često isto tako odbijaju liječenje, neki postoje kao mi možemo raditi, mi želimo raditi, mi nemamo bolesti i sve to dok se čovjek odbija to, dok ne prihvati liječenje na onaj način kakav mu se nudi zapravo u našem društvu, široka je lepeza pomoći, ti ljudi neće doći na svoje. To je bolno, to je bolna činjenica, ali mora se liječiti intenzivno u svim sferama, od duhovnog, dakle to su duhovne vježbe sa duhovnicima, to su psihijatrijske, psihološke radionice, to je resocijalizacija kroz šport, kroz zabavu, to je resocijalizacija kroz izlete, kroz jahanje, kroz ne znam što, kroz sve oblike traženja i iznalaženja mogućnosti da čovjek se vrati u normalan život. Ako mogu reći normalan. Rekli ste sami neke osobe i možda i neće prihvatiti pomoć. Kako tim osobama ukazati da im je pomoć zaista potrebna? Vrlo teško. Vrlo teško i naši stručnjaci, to je dugotrajno liječenje. Znate, nije to da dođete kao u automehaničaru i sad odšarafite nekakav šarafće, ulje ispustite i stavite novo ulje i on je miran. To nije taj oblik, ni sličan tome. Percepcija kod ljudi koji su zdravi, kod civila, kod ne znam, koji nisu u doticaju sa takvim bolestima, oni često ne razumiju. Oni misle da su ti ljudi foliranti, da ti ljudi želi iskoristiti državna tijela, da ti ljudi želi iskoristiti državni proračun, da su oni nekakvi isisivači državnih proračuna, da želi se okoristiti o tome. Ali ja bih pozvao sve
slušatelje i gledatelje, jeli, koji će nas pratiti, koji nas prate, i postavio bi jedno jedino pitanje, da li je moguće da neko 15 godina odlazi i kroz tih 15 godina ima 4-5 bolničkih liječenja godišnje od po mjesec i pol dana, ako folira. Ja ne bih htio da iko folira, ja bih htio da smo svi zdravi. Apsolutno to potpisujemo i mi ovdje. Recite mi, koliko članova broji vaša udruga? Naša udruga u gradu Zagrebu, dakle, poneki imamo sa strane županijski, s obzirom da te županijske udruge nekako su malo se orijentirale na druge stvari. Mi imamo oko 1270 ljudi, dakle, prisutni sa svojim identitetom i sa OIB-om i tako dalje. I mi nastavimo kroz sve oblike da ih na neki način izrotiramo i pokažemo im smjernice, kao da ste na kružnom toku, pa vam navigacija kaže zidite druga desno. Mi otprilike tako govorimo da bi trebao posjetiti ovoga pa onoga, pa ih naručujemo, imamo koordinatore po bolnicama, gdje naša djelatnica, administrativna djelatnica i mi, i moj tajnik i ja, radimo na tome da ih što prije primimo na sve preglede, dakle to su od fizičkih bolesti do psihijatrija i tako dalje. Poduzimamo dakle sve što je u moći, odnosno sve ono što smo pokupili sve ovo vrijeme. Udruga je stara 24 godine i osnovana je u gradu Zagreb, tako da imamo to iskustvo koje smo pokupili usput, komparirajući ovo i ono, ovo i ono, i onda smo došli do zaključaka da je najbolje možda to. I pokušavamo kroz takve oblike ponuditi sebe, ponuditi načine na koji bi eventualno mogli biti na korist tim istim braniteljima i svima ljudima u koji su u doticaju sa našim braniteljima. Evo, rekli ste više od 1200 članova. Na koji način se financira onda udruga, jer sa toliko članova treba imati neki kapital, naravno, da bi im se pomoglo? To je pitanje svih pitanja. Mi se financiramo sa svih strana i tu je prvenstveno na nama dvojici, to je naš tajnik Željko Drašković i ja, predsjednik, koji kroz razno razne javne natječaje, javne pozive apliciramo gradu Zagrebu, Ministarstvo hrvatskih branitelja i Nacionalnoj zakladi za civilni razvoj društva. Dakle, kao i Europskim socijalnim fondovima koji, eto, imali smo sreću pa smo dva dobili u jednom većem iznosu, i iskreno kontroliramo svaku kunu koja uđe, odnosno svaki euro sad koji uđe i koji iziđe. Jednostavno ne možete drugačije, morate paziti na sve izravni, neizravni troškovi. Neizravni vam je jako malo, ali je sve precizirano. Možete to, ne možete ono i gotovo. Ne možeš svijeć kupiti od 50 eura ako je programom određeno za 9 eura. I to je tako. Jasno. Da li udruga provodi nekakve aktivnosti, projekte? Provodi. Udruga provodi više projekata. Naša udruga je kroz projekat, ESF-ov projekat, dakle Europski socijalni fond, mi smo imali uposlenih negdje oko 11 ljudi, što ugovor o djelu, što po ugovoru o radu. Dakle, imali smo 6 geronto domaćica koje su odlazile u domove i pomagale ljudima u kući, u kućnim potrebama. Imali smo njegovatelje, imali smo fizioterapeute, imali smo dva psihologa, dva psihijatra, pravnu službu koja je potrebna, jer naši hrvatski branitelji u takvoj jednoj vrsti bolesti i u svemu tom svome, naravno mi nismo svi stručno izučili da pišemo koje kakve prigovore, žalbe, molbe, tužbe, i onda te službe nam odrađuju. Ministarstvo hrvatskih branitelja dobrom mjerom nas pomaže i ja ovim putem se zahvaljujem i vladi i ministru i svima, kao i gradu Zagrebu. Ja ne mogu otići od grada Zagreba, gradonačelnik, u svojoj domeni koliko može i koliko mu je određeno da za taj sektor da novaca, ne mogu reći, išlo je sve kako treba. Zaklada posebno, i sada su u najavi još dva nova projekta Europskog socijalnog fonda, odmor od skrbi. Dakle, mi u svom statutu udruge imamo i socijalni komponent. Mi se zovemo udruga hrvatskih branitelja, ali mi radimo malo drugačiji
Nama nije fokus, mi imamo spektar koji ide na strane, dakle ulazimo u civilni dio, jer zapravo i zove se resocijalizacija, dakle kroz civilni sektor želimo ući u ljude i zato smo aplicirali za jedan projekat koji se zove Odmor od skrbi. Dakle, to su osobe koje se skrbe za druge osobe, a mi ćemo njima ponuditi da njih malo odmorimo od svakodnevnih 365 dana skrbi za svoga bližnjega, za dijete, za brata, za majku, za suprugu i tako dalje. I imamo još jedan projekat koji je u najavi, a to je kroz kulturne manifestacije, dakle kroz kina, kroz čitaonice, kroz operu, kroz tako dalje. Malo ćemo poći po tome. Imamo športske aktivnosti. Natječemo se u pikadu, u šahu, ribolovu i tako dalje. Naravno, oni ljudi koji imaju volje i koji su motivirani za takvo nešto. To je jako interesantno pogledati da ipak postoji jedan mali putić koji može doći do osobe da se kroz to aktivira i da doprinese na onom polju na kojem on može. Dakle, mi nismo tu svjetski prvaci, nego smo prijatelji, branitelji, ali smo ga izvukli iz njegovog razmišljanja na 2-3 dana i ponudili mu jednu opciju kroz koju on sebe prepoznaje da je preostala u njemu nekakva, nazovimo to, radna sposobnost, odnosno zdrava jedna matica u kojoj, ili matrica u kojoj može on graditi budući život svoj. To je zaista pohvalno, nadamo se da neće biti problema u budućnosti. Recite mi, da li vaša udruga sudjeluje, odnosno da li kolaborira sa nekim drugim udrugama, organizacije i nekakvih projekata? Svakako. Mi se nudimo i tražimo pomoć. U Zagrebu imamo sa HVIDRA-om recimo dobar odnos. Imamo u savezu smo zapravo udruga liječene od PTSP-a Republike Hrvatske, a to je Zadarska, Splitsko-dalmatinska, Brodsko-posavska, Istarska i tako dalje, i grad Zagreb, i mi smo u savezu i tu smo uključili još i Federaciju Bosne i Hercegovine, jer komponenta HVO je jako bitna iz razloga toga što po meni i po svima našim ljudima je to ista vojska. Isti su nam ciljevi bili, iste su nam zadaće bili, ali s obzirom na sve radnje koje su se izdogađale u bližoj prošlosti, nisu dozvoljavale da se to odradi na jedan kvalitetan i adekvatan i pristojan način. Ovo ministarstvo, dakle, branitelja sa gospodinom Tomom Medvedom, ministrom, uspjeli su iznaći kanal, put, da i te ljude na neki način pomognemo, da im ponudimo liječenje, a i nekakvu materijalnu satisfakciju da osjete da nisu oni izopćeni iz Matice Republike Hrvatske. Jasno, evo, bližimo se polako kraju emisije. Možete mi za kraj reći, pričali smo šta je udruga radila, šta radi sad. Možete mi reći, ima li nekakvih planova konkretnih za budućnost? Imamo. Evo, ova dva projekta koja sam najavio malo prije, radit ćemo na tome, radit ćemo stare projekte. Posttraumatski stresni poremećaj nije nešto što je svršeni glagolski oblik, nego se to mora konstantno i svaki dan i svaki dan i svaki dan obnavljati, tako da ćemo kroz ove, kroz duhovne vježbe, kroz sa svećenicima i duhovnicima, tako isto sa psihijatrima, psiholozima, pravnoj službi i tako dalje, nastojat ćemo da se prikažemo i pokažemo u još boljem svjetlu, sa još više energije, makar svi, znate i sami, fizički starimo, ali to nije naše. Mi se moramo ponašati kao da smo najmlađi, kao one 91. godine. Apsolutno. Evo, sjajna, možemo li tako reći, rečenica za završiti. Nadamo se da, to je, želimo vam puno sreće u nastavku i zahvaljujemo se naravno što ste nam došli danas u gostovanje i najviše hvala vama, gostovani, poštovani gledatelji. Nadam se da ste uživali u novoj epizodi emisije Domovine vjerni. Do sljedećeg tjedna, želim vam ugodan vikend.